Bok ljudi, pozdrav svima. Vjera u sebe i osjećaj vlastite vrijednosti idu ruku pod ruku. Ako vam je teško da vjerujete u sebe, u svoje snove, nade, ciljeve, budućnost, ono što možete imati i ostvariti, ako vam je teško da vjerujete da zaslužujete sreću u partnerskom odnosu, ako vam je teško da vjerujete da možete imati više novaca, financijsku samostalnost, riješiti se dugova. Ako vam je teško povjerovati da možete ozdraviti i imati više energije, onda se to sve nadovezuje na osjećaj vlastite vrijednosti. Jer automatski ja ne vrijedim, ja ne valjam, nisam dovoljno dobar, ne mogu vjerovati u sebe. Automatski, samo po sebi. Sa druge strane, ja vrijedim, ja zaslužujem, ja mogu, onda i vjerujem da mogu to imati. Jer ja zaslužujem, pa zašto se meni ne bi nešto dogodilo ako ja znam da to zaslužujem? Onda automatski vjerujem. Sa druge strane, zašto bi se meni dogodilo nešto lijepo? Ja sam nitko i ništa, ne valjam, ponižen sam, osjećam sram, nelagodu, nisam dovoljno dobar. Zašto bi ja doživio nešto lijepo? Zašto bi se meni nešto dobro dogodilo u mojem životu? Znači, to ide, to je povezano. Nevjerica, sumnja su povezane sa osjećajem manje vrijednosti, a vjera u sebe i da možemo imati ono što želimo je povezana sa osjećajem vrijednosti, zasluživanja. Znamo da zaslužujemo, da vrijedimo. Tako da ponekad umjesto da radite na tome da vjerujete, da radite na svojoj vjeri, da vjerujete da ćete dobiti ono što želite bez da morate znati kako, da će vam to isporučiti svemir, možda prvo trebate poraditi na tome da osvijestite osjećaj vrijednosti. Sad, tu je cijela priča, to govorim u drugim videima, kako možemo osvijestiti osjećaj vrijednosti, to je dugačka tema, o tome sad neću govoriti, ali samo sam htio reći da nemojte gubiti vrijeme i energiju na to da se natjerate da na silu vjerujete u sebe, nego ponekad treba prvo osvijestiti svoju vrijednost. Zašto ja vrijedim? Zašto ja zaslužujem? Osvijestite svoju vrijednost i onda će automatski doći osjećaj vjere. Da mi to možemo, da je moguće za nas, da je realno, to će doći automatski. Vidimo se, pozdrav!